svima što ste došli. Jamčimo vam da ćete potrošiti vrijeme uzalud. Da pače, ovo će vam biti najbolje potrošeno vrijeme u životu. Braća Flim Flam, ovo će biti zanimljivo. Aha. Dobrodošli svi na predstavljanje života. Predstavljanje boljeg života. Predstavljanje boljeg vremena. Ako vas još nismo dovoljno zainteresirali, jamčimo da do kraja predstavljanja ovog fenomena sigurno hoćemo. Fenomen? Što je to? Okolnost dokućiva osjetilima, ali u ovom slučaju to je samo činjenica da... Dakle, virusi su posvuda, ma što god takneš ti. Po cijeli lete zrakom pa se bojiš disati. Bolest će te zgrabiti, pobjeći ne možeš. Čudno kako zaraza ta cijelim svijetom sada širi se. Ja shvaćam da neki od vas misle da nisu bolesni. Ali išašeno kopito i bolni zglobovi ne liječe se baš brzo. Pomislite kako je naš svijet opasan, možete se... Poskliznuti se i pasti, možda nešto slomiti. Al srećom Pravu stvar imamo sad mi. I lakše je kad znaš da tu je lijek. jer čudotvorni Flim Flam tonik to je. Izliječiti će bolesti baš sve. Znam da to što tvrdimo zvuči fantastično. Neobično. Neobično. Nemoguće. I čarobno. Zato pozivamo sve bolesne ponije da se popnu na pozornicu. Bez guranja. Pred svima ćemo pokazati djelotvornost našeg tonika. Vi tamo. Dođite, dobri gospodine. Sigurno vam je dosta tih štaka, prijatelju. Popite gutljaj ovoga. Zato si baš sretan, imamo pravu stvar. Navalite kom god će trebati. To je čudotvorni ljekoviti tvornik. Čaka, ja ću sada plješati. A što kažeš na to? Ništa. Cijelo vrijeme mi je nešto ovdje sumnjivo. Dakle, nekima od vas sigurno svega dosta je. Umor, starost, noge bole, kosa sjeda je. No reći ću vam sada, boja se nemojte. Uši vaše čuće, bolje oči vidjet sve. A srećom pravu stvar imamo sad mi. I lakše je kad znaš da tu je lijek. Jer čudotvorni Flim Flam tonik to je. Izliječi to će bolesti baš sve. Liječi uzde, mamuze i krsna lišaje. Kupiti si konjukterija za tren proći će. Natečena kopita i stražnice ili možda pokvarene zube. Scinoto marate u oko ili vas možda boli rep. Gubite li grivu, imate li sijensku groznicu ili grobovicu? Čuli ste, narode, mi smo jedini u cijeloj ekvestri koji ga imaju. Možeš postati nizak, visok ili odjednom star. Čak dovoljan. Jedan gutlja je i opet mlad postaćeš. Čestitamo, bako Smith! Upravo ste obavili najbolju kupnju u životu. Jesi li zabrinut kao i ja?